Pa gdje si kusta, jebem te usta, erane. Slušaj, ovo imam jednu situaciju kume u Srbiji traje neki varijantaž, znaš ti ko je, erane? Varijantaž? Pa staro srpsko prezime. Varijantaši su ti sremske grdelice, a ima ih i u Srdepačenim Vrletima, a rodom su sa majčine strane iz Kurđeline Sukrvice. A ako ćemo sa očeve strane, tu su bila 3 brata varijantaša, Srđan, Mrđan i Krđan. Jedan je već u 17. stoljeću primio muhamedansku vjeru, drugi je ostao u svojim korijenima, a treći je otišao da poljubi ruku papi. 3 brata, porodično stablo, kotač historije presjekao je na 3 dijela. A ako ćemo po majkama, tu stvari tek počinju da se lome. Parđupana muhamedanskog brata je za vrijeme Eugena Savojskog bila smještena u selu Kreća kod Ustikoline, a od njene rodice koja je na strani ovog brata koji je ostao na strani Bizanta, njegove mošti su i danas u Mileševu, nad kojima se njihov otac zakleo da ovdje nikad neće biti mira dok se 3 brata opet ne izmire na istoj vjeri. A od ove što je kod pape otišao, unuka će kao pripadnica reda bosonogih karmeličanki prohoda cijeli Balkan uzdužo i poprijeko. 16 djece od ovog što su mu mošti u Mileševu stradat će u prvom balkanskom ratu na strani Bugara. Birali su pravu vjeru, ali pogrešan narod. I to prokletstvo koje ih prati od početka, nikad 2 dobra sastaviti. I od tad ide ona izreka, 2 varijantaša ubiše Subaša. Dobro, brate, ba, mene zanima ovo danas, možemo li to riješiti kako, erane? Pa kad bi došli do ovog danas, moramo proći cijelu lozu, a trenutno smo na 18. vijeku. Za jedno 3 dana, gore, dole, polako. Ništa, brate, zove traja za 3 dana. To je to, jel? Pa šta sad, bruda? Ne znam, kume, iskreno kontam koji će meni ovo kurat, bodo na kotu, jointa zapali se, smiri mene.